Hello, hello, dragi moji blizanački plamenovi. Evo nas u čitanju za vas. Dragi Bože, molim te, koja je to energija, koja je to poruka koja sada za moj kolektiv želi izaći, a tiče se odnosa blizanačkih plamenova. Lijeva strana božanska, ženska strana, desna božanska muška, u sredini energija odnosa i između ćemo uzeti karte sa nekim savjetićima. Ajmo, božanska, ženska energija, ova me vuče, ova me vuče, ovo je energija odnosa, gornji dio nam je mentalni dio, u sredini emotivni, dolje nam je 3D realnost, božanska muška, da, i ti ovdje dođi da vidimo što se tu događa. Dobro, to nam je mentalni, amo u emotivnom dijelu. Dobro, i u 3D realnosti. 3D. Let's see what is going on. Let's start. Da vidimo ovdje što se tu događa. Dakle, blizanački plamenovi. Ovo energije, dvije smo izvukli. Ok. Ovo da se vidi. Ajmo. Centralna energija, love yourself first. Your self-respect makes you more romantically attractive. Dakle, temeljna energija i tema odnosa blizanačkih plamenova, barem ova koja meni ovdje izlazi, je zdrava ljubav prema sebi. Znači, netko, znate da je to cjeloživotno učenje, ali netko se uči na još jednoj dubljoj razini voljeti sebe. Jedno i drugo, ja bih rekla i božanska žena i božanski muškarac. Ono što vidim na strani božanske žene, božanske ženske energije, vidimo da, nažalost, vidim da postoje neki psihički ataki na vas. Znači, psihički pokušaji da se utječe nekom lošom energijom na vas. Dakle, to je witchcraft. To je to. Znači, to je, što je zapravo witchcraft i vještičarenje? Kad neko, to vam je ogovaranje, kad neko koristi riječi sa emocijom da bi vam naštetio ili da bi nekome naštetio. Razumijete? Znači, svako govorenje protiv neke osobe u negativnom svjetlu je vještičarenje. I ogovaranje je vještičarenje. Razumijete? To je to. I vidim da mnogi vidim ovdje neke ljude koji to rade za vas. Samo da vam odmah kažem, to ne može nikako bitno utjecati na vas, ali možda imate nekakve glavoboljice ili vidite, imate nekakvu možda konfuziju. To je zato što zbog tih psihičkih napada. Budite ih svjesni. Vi ste u svjetlu, vi ste u energiji Nine of Pentacles. To je energija koja je, kako bih rekla, stabilna, sigurna, u kontaktu sa božanstvom. Vi ste u energiji gdje razvijate svoj život, stabilni ste, stabilizirate svoj život i to će se tako i nastaviti. Ali budite svjesni da u ovoj fazi, kada vas Bog priprema, sad me dobro poslušajte, Bog vas priprema vaš stol. Znate ono, ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva, dobrota i milost pratit će mene u sve dane života mojega. I trpezu preda me prostireš na oči dušmanima mojim ili ljudima svim, ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dakle, Bog za vas priprema svoj stol. Oni koji ovo rade prema vama, loše riječi, loša djela, znači ogrešuju se jednim riječima, onda smišljuju riječi i djela, oni će sjediti u prvim redovima da bi gledali vašu gozbu. To će biti dio njihove karme, ali upravo sam napravila video na kanalu Sjajno srce, pa pogledajte, njihova karma već sada dolazi zbog toga što su radili prema vama. To je ono što vidim. Dalje.
To se sve događa, božanstvo trenutno to dozvoljava samo da biste zbog akcija tih, loših akcija tih drugih ljudi, vi nešto očistili što je još zaostalo u vašem polju, a tiče se nekih strahova, neke kontrole, nekakvih nešto što je duboko bilo prisutno u vama i sad je isplivalo na površinu. I vidim da se toga sada rješavate. Da to sada otpuštate. To je nešto, ajmo reći, ta nakupina energija ima veze sa prošlim životima, za sve vas koji vjerujete u prošle živote. I vi ste sada odradili tu karmu, odrađujete tu karmu skupa sa ovom situacijom, jer kaže se, znate, kad ljudi nešto napadaju, govore, vi zapravo pustite, jer oni zapravo preuzimaju na sebe vaše, ako ih ima, negativne dijelove. I to se sad događa. Dakle, kod božanske žene vidimo ovdje u ovom odnosu blizanačkih plamenova još jedna dublja razina rada na sebi, dublja razina čišćenja. Međutim, vi ste božanske žene jako već znate kako ovi procesi idu i jednostavno potrebno je samo biti u neutralnoj poziciji, vjerovati božanstvu i dozvoliti da se ove stvari da prođu. Ovdje kaže let your friends help you. Prijatelji koji su vam dobronamjerni, koji vas razumiju, jako su bitni u ovom vremenu, oni će vam pružiti podršku i prihvatite tu podršku. To je što se tiče božanske žene. Što se tiče božanskog muškarca iz ovih odnosa blizanačkih plamenova, on je totalno zaljubljen u božansku ženu, totalno. Two of Cups, razmišlja o njoj, osjeća je, privučenje, osjeća nekakav da nema više straha, privučenje totalnom njom. U njoj, ona mu je inspiracija da on isto nema straha. Vi ste, ako se nalazite u ovoj božanskoj ženskoj energiji, za ovog božanskog muškarca totalna jedna inspiracija. I inspiracija kako u načinu kako vi se nosite sa životom, kako unatoč strahu djelujete, tako i u načinu kako postavljate zdrave granice, kako govorite ne stvarima koji vas kompromitiraju, kako ste odani svojoj istini unutar sebe. Vi ste, ako vas je ovaj božanski muškarac volio prije, sad vas još više voli. Jer makar vi ne morate biti u kontaktu sa tim božanskim muškarcem, kad se na razini energetskog polja stvari rješavaju, to ova druga strana osjeti. Posebno kod ovih dubokih konekcija, zato ne treba ništa na vanka raditi, nego sve na unutra. To je ta caka. Kako vi mijenjate svoju nutrinu, svoj unutarnji krajolik, tako se ta energija nova utječe i na drugu osobu u ovom odnosu. Ovaj božanski muškarac je naprosto, vi to možda, pošto ste u ovim ovdje energijama koje sam opisala i radite na sebi, vi to možda uopće nemate kad ni misliti, ali vjerujte mi da je ovdje totalno ova osoba s vama živi, s vama nosi vas unutar sebe gdje god da je, kad ide na spavanje, kad se diže, kad priča s drugim ljudima. Vi ste bliži od ikoga s kim ova osoba priča. Vi ste bliži od nje sama sebi. Vi ste bliži od udaha. Vi ste njena srž i ona vas svugdje sa sobom nosi kao kakvo blago. Predivna energija koju sad ovdje osjećam. Ajde da vidim još malo sa ovim porukicama koja je još energija ovog božanske muške energije prema božanskoj ženi. Tamo. Evo ovdje. Ovo. Ovdje. Evo ga. Da vidimo
što to on još osjeća. Kaže, zateknem samoga sebe kako se bez razloga smješkam, ali onda kada sjednem i promislim, vidim da si razlog ti. Vidim da si razlog ti. Uvijek si bila i ostala razlog mog osmijeha. Znači, ovo što sam vam malo prije rekla, ova osoba je totalno umotana u vas. Omotana. Vi ste njena slatka, stalno prisutna tajna. Ona vas sa sobom non stop nosi. I ne želi se ni trenutka odvojiti od vas. I kad priča s drugima, ja sad vidim tu scenu, ona se odjedanput počne nešto smješkati. I sad ova druga osoba s kojom konverzira, ona shvati, ona misli možda čak ako je ta osoba površnija, ona misli da se njoj nešto smije, ali vidi da ova osoba ima neki skroz unutarnji svijet u kojem je ona i kojem je ona odana. A u tom unutarnjem svijetu kraljica ste vi. Kraljica ste vi. Kaže, činiš me da se osjećam sjajno, inspiriraš me. Evo, malo prije sam vam rekla, inspiriraš me, udahnjuješ mi život sam, a ja sam ti uzrokovao većinom bol. O Bože, da, dobro, da vidimo dalje. Znam da si morala napraviti neke teške izbore da bi se zaštitila i ne krivim te, sve je moja krivica, želim da znaš da vidim budućnost s tobom i sebe kako te usrećujem. Ovdje dolazi do nekih spoznaja dubljih o prirodi ovog odnosa. Iako djeluje kao da sam tvrdoglav, ovaj život kojeg vodim me zabavlja i zato se ga ne mijenjam, iako bih vjerojatno trebao, ali ne želim. Dakle, ova osoba je svjesna, znači svjesna je i tih dubljih osjećaja koje ima prema vama, ali svjesna je da je ona ta koja ne želi mijenjati stvari. Svjesna je toga. Znači, ne želim mijenjati stvari. Dakle, preuzima u sebe, iskrena je, barem to, preuzima odgovornost za stanje koje trenutno je. Hvala ti iz dubine svog srca, mog srca, što me voliš, što si me voljela kada sam mislio da uopće ne zaslužujem da me se voli. To je ono što ste vi ovoj osobi dali, to je ta bezuvjetna ljubav. Kada ste ovoj osobi zapravo pokazali i dali samo ljubav. Samo ljubav. I sve na to sada tu negdje ima, promišlja, vidi i tako. Kaže, zato što si ti sigurna u ovo, ja sam siguran, ti si moja zvijezda vodilja. Vi negdje ste ovoj osobi pokazali nešto. To se može odnositi na neko viđenje stvari, viđenje općenito života, viđenje ovog odnosa. To se može odnositi na to kako ste vi ovu osobu gledali, kako ste nju vidjeli. Zbog vašeg pogleda na tu neku stvar ili na tu osobu, ova osoba je sada u stanju to vidjeti na taj način. A vaš pogled je bio pogled pun ljubavi. I ova osoba, vi ste zapravo, zašto ova osoba vas nikad neće zaboraviti bez obzira na ishod? Zato što ste vi osoba zbog koje je ova osoba naučila više voljeti, više živjeti, više razumjeti, više osjećati, više biti ispunjena, više imati smisla. A to su stvari koje su neprocjenjive, to su stvari koje su transformativne, koje ti transformiraju život. Ako to nemaš, tvoj život je bljutav, tvoj život je depresivan, znači to je ogromna neuspješan. Ako to imaš, tvoj život je radostan, tvoj život je uspješan, tvoj život je topao, svijetao. Znači to su totalno dva različita načina života koje ova osoba živjela prije vas i poslije vas. I zato ova osoba non stop nosi sa sobom. Yeah? Ok, dobro. Da vidimo što joj se savjetuje. Romantic feelings. Znači, savjetuje joj se da istraži ove osjećaje koje ima prema vama. Kaže, tvoji osjećaji su stvarni i vrijedni da ih se istraži. Znači,
To je nešto stvarno što je ova osoba osjetila. Nije izmišljotina i zato ih treba istražiti. Ova osoba nadalje, ovdje je izašla u ovdje predjelu savjeta ljutnja. U redu je osjetiti ljutnju, ali poanta je ne reagirati iz te ljutnje. Radije kanaliziraj ovu emociju kroz sport, duboko disanje ili asertivan razgovor. Evo ovako, ovo meni govori da ova osoba ima problema sa svojom ljutnjom ili nekom niže vibracijskom emocijom. To može biti ljubomora, to može biti, kako bih rekla, zajedljivost neka, osvećivanje, ovako nešto. I ono čega se ona treba riješiti je upravo te ljutnje. To je njena sljedeća lekcija. Bez te lekcije nema pokreta. Svi ovi duboki odnosi prvenstveno služe za rad na sebi i ova osoba bi trebala na taj način poraditi na sebi. Jednostavno ući malo u tu ljutnju, što je uzrok te ljutnje, kad je to radila, što je radila, razraditi to kroz rad na sebi, rad na svojim emocijama, rad na unutarnjem djetetu. Život je najbolja terapija i ovakvi odnosi ti najviše potiču rad na sebi. Moguće je da je ova osoba i u vašem odnosu izrazila neku vrstu ljutnje, što joj isto može biti jedan način i pokazatelj odakle da krene i da izbliza pogleda ta ponašanja, da pogleda odakle ona sežu i da ih razriješi. Da ih razriješi kroz rad na njima. Postoje alati, postoje tehnike kako se radi na emocijama. Ja? To je ono što na koncu konca i ja radim. Kad pitamo vezano što će biti s ovom situacijom, što god da je sada na snazi, kaže situacija će se poboljšati. Situacija će se poboljšati. Dobro. Ajde da vidimo još. Your vibration is rising, you are the oracle. Ovako, kako vi budete iznutra rješavale ove stvari, jer uvijek nešto učimo, vaša vibracija raste. Ja vidim za vas da vi zaista ulazite u neko područje, ne znam uopće kako da to nazovem, to je nešto van ovoga svijeta, jer kaže vi ste oracle, vi ste ta, znači sve što vi budete radili, progovarali, bit će zaista vrlo, vrlo visoko, vibracijski, bit će transformativno, bit će božanski vođeno, bit će namijenjeno ljudima, to je dio i vaše misije. Za mnoge od vas koji ovdje slušate, imate svoju misiju koja će vam u narednim vremenu biti pokazana, dijelom potpomognuta i ovim odnosom blizanačkih plamenova. I tako da za vas vidim to, jedan razvoj svjesnosti, što će se naravno reflektirati i na ovaj odnos, ali ova osoba neće tako brzo rasti, jer ovdje je došla čekanje, došlo je odgađanje, došlo je, tako da neće tako brzo rasti. Ona će čekati neke jače udare univerzuma, jer univerzum prvo te upozorava polako, pa onda idu jači udari. Ona će čekati neke jače udare, stalno će se opirati promjeni, ali promjena je nužna, zato što će ova osoba početi gubiti samopouzdanje, početi gubiti optimizam. Znači što više bude se opirala promjeni, znači ona je za sada još uvijek u tom nekom la la land, jel? Ona lijepo osjeća vas, sve to sve je divno, krasno, ali ništa bome ne radi na sebi. I ovo što vidim neko vrijeme još neće raditi na sebi, ali počet će osjećati emocije kao što su pesimizam, kao što je depresija, kao što je neviđenje izlaza, lijenost, pospanost. I to će sve navoditi da napravi akciju, take action, radi na sebi, napravi neku akciju. Božanstvo će, znači sve to što će joj se događati, bit će jedan poticaj da ona napravi taj rad na sebi. I dok to ne napravi, stalno će imati podsjetnike na to. A zato je bolje da odmah to napravi.
Zato što božanstvo to ne radi da ju kažnjava, nego kaže ima nešto bolje od ovoga što ti sada živiš. Ta komfortna zona u kojoj jesi ima nešto bolje. Gledajte, ima vas kao uzor, vi je inspirirate, vi ste joj, kako bih rekla, ima svoje osjećaje prema vama i zaista je nepotrebno da bude ovako tvrdoglava, ali to sam imala puno prilike vidjeti kod osvještavanja božanskih muškaraca. Nadam se da ovo novo vrijeme nosi brže osvještavanje njih. Mnogi od vas, vi ste ovdje originalni light workeri, kao što sam rekla, imate svoju misiju i puno vjerujete božanstvu i zapravo moćni ste u suradnji sa Bogom, jel, moćan ste kreator. Ja ovdje za vas vidim da ćete naprosto dobiti ne sve ono što ste vi željeli, nego i više od toga. Jer vi ni ne možete zamisliti što je sve Bog za vas priredio. Zašto? Jer vršite njegovu volju. Jer ste svaki izazov koji ste imali iskoristili i radili unutarnji rad. Radili za dobro sebe, za dobro drugih. Mnogi ljudi to ne rade, uključujući ovu vašu osobu. A vi jeste. I zato kaže no need to worry. Ako vas bilo što, ovdje je poruka za vas, ako vas bilo što u ovom trenutku muči, kaže božanstvo, nemaš razloga brinuti. Kako god, što god ti sad izgleda, nemaš razloga brinuti. Ja te imam. Ja sam tu. Moja ruka je na tebi. Bog kaže, moja ruka je na tebi. Ne boj se, ja sam tu. Ti si jedinstvena. Za mnoge od vas, vi ste mi ovdje svjetlosni radnici, definitivno radite za dobrobit drugih. Doće do povezivanja sličnih sa sličnima i evo, to bi bilo to. Ajde da vidimo još jednu afirmaciju za vas. Što bi se, mojim dragim... Škola optimizma. Da, škola optimizma. Ovo je kao savjet. Ne znam, možda i za moju školu optimizma prijedlog, ako neko osjeća, ako se dvoumi, pogledajte u mom PayHip shopu školu optimizma, možda će vam dodatno nekima od vas pomoći. To je moj drugi program osobnog rasta i razvoja, kao i ovaj online tours. Evo, baš su sami oni izašli, također pogledajte, možda je ovo poruka za nekog od vas da uzmete to, da naručite i da radite. I afirmacija kaže, uspostavljam harmoniju i mir u sebi i oko sebe, sve je u redu. Znači napišite lijepo dole u komentarima, uspostavljam harmoniju i mir u sebi i oko sebe, sve je u redu. Uspostavljam harmoniju i mir u sebi i oko sebe, sve je u redu. Eto ga, dragi moji, koji ste u odnosima prizanačkim plamenoma, hvala vam što ste bili ovdje, slušamo se i gledamo se. Sve ostale informacije pogledajte u opisu ovog videa. Ćao, pa, Bog!